Želio sam evo kroz nekoliko poglavlja napraviti, kažem, jedan kratak presjek, a kao što je rečeno, isto tako omogućiti vama da pitate i ono što nismo mi obrazovanja. Jučer smo evo svjedočili jednom velikom događaju, otvorenju nove školske sportske dvorane u općini Sveti Petar Orehovec u sklopu proslave dana općine. Naravno da smo već to dosta puta prezentirali, dakle, kao jedan program ulaganja u školsku sportsku infrastrukturu. U tom, dakle, obuhvatu je pet dvorana, od kojih smo evo drugu jučer otvorili. Prva je bila prije jedno mjesec dana u općini Sveti Ivan Žabno. Sljedeća će biti dvorana u Kalinovcu, osnovne škole Ivan Lacković Hrvata, za koju je izdana uporabna dozvola. Još neke sitne intervencije su tamo pred otvaranje i nekakav je plan, evo, da do početka školske godine bude otvorena i ona. Tako što se tiče centra kompetencija, vidjeli ste i nedavno prilikom obilaska Koprivnički, dakle, dio tog projekta je završen, izdana je uporabna dozvola. U Đurđicu pak je obavljen tehnički pregled, isto tako uz kompletiranje dokumentacije čeka se izdavanje uporabne dozvole. Nedavno ugovor za četvrtu fazu dogradnje područne škole u Miholcu, gore, dakle, u Svetom Petru Revucu, vrijednosti 1 100 000, od čega mi 900, razliku općina. Nastavljamo s projektima prehrane i projektima pomoćnika u nastavi. Evo, nedavno porinog projekta u sporu po potporu izrađuje se dokumentacija za rekonstrukciju energetsku obnovu osnovnih i srednjih škola, oko 900.000 kuna, radi se o dogradnji gimnazije u Križevcima, u Ružicu, dogradnjama škole u Ferdinandovcu, Drnju, Rasinji, Podravskim Sesvetima i isto tako rekonstrukcija u Svetom Ivanu Žabnu. Zdravstva i socijalne skrbi. Nastavlja se, dakle, projekt energetske obnove centralne bolničke zgrade, vrijedan preko 30 milijuna kuna. Prijavljena su isto tako dva značajna projekta koji su sastavnica razvojnog sporazuma, prije svega Centar za palijativnu medicinu i liječenje boli. Isto tako je tamo jedan pilot projekt rekonstrukcije bolničke ljekarne sa robotiziranim skladištem lijekova. U Domu zdravlja, evo, nakon jedne dugoročne problematike sa zapošljavanjem liječnika obiteljske medicine, mi trenutno imamo 20 ordinacija koje ima liječnike, odnosno nositelje timova. Isto tako je proveden natječaj, to često pitate i vi i zainteresirana javnost, za specijalizacije. Dakle, 4 specijalizanta su u Domu zdravlja trenutno: ginekologija, pedijatrija, fizikalna medicina i rehabilitacija. Kroz ovu specijalističko-konzularnu službu imamo ambulante, znači, u Križevcima i u Đurđevcu. Dodatno smo još sada osigurali sredstva za dolazak urologa. Pa preko javnih poziva županija je na raspolaganju u ovoj godini imala i ima 12 milijuna kuna za korisnike iz područja gospodarskih djelatnosti, za jedinice lokalne samouprave i za udruge. Od ukupno 22 objavljena javna poziva, završeno je njih 6. Ostali su u tijeku, ja ih ne bih sada čitao, mislim da su svi objavljeni na našim stranicama, ono mogu samo, evo, spomenuti potpore male vrijednosti, potpore vrijednosti za okrupnjavanje arondacija, programa i projekata financiranja udruga iz tog sektora gospodarstva, poljoprivrede, potpore male vrijednosti po jednoj direktivi koja se zove 1407, financiranje obnovljivih izvora energije za proizvodnju električne energije u kućanstvima. Upravo smo, evo, netom prije ove naše tiskovnice potpisivali ugovor sa 34 korisnika tih potpora za
dakle, instaliranje vlastitih energetskih potencijala na kućama. Imali smo zapravo prijavljene 4 turističke manifestacije županijskog značaja. Znate da su to bile renesansni festival, Picokijada, Križevačko spravišće i Podravski motivi, koja bi svaka po tome trebala dobiti 30.000 kuna ukoliko se ispune svi oni uvjeti koji su predviđeni našim međusobnim ugovorima i sporazumom. Pomoć za izgradnju vodokomunalnih građevina i kapitalna pomoć za ravnomjerni razvoj županije. Što se tiče pore, evo ja ću samo kratko, ako bude potrebe, ravnateljica Birčić je ovdje. Pora je u prvih 6 mjeseci, kao što sam dobio izvješće, pružala stručnu pomoć u pripremi i provedbi ukupno 90 projekata, financirani su iz EU i nacionalnih poziva vrijednosti 174 milijuna kuna za jedinice lokalne samouprave, županiju i ostala javnopravna tijela. Ukupno je pripremljeno 25 projekata za 18 općina vrijednosti gotovo 40 milijuna kuna za 3 poziva za dodjelu bespovratnih sredstava, a to znači digitalne transformacije, zelene tranzicije, izgradnja i opremanje predškolskih ustanova i zaželi program zapošljavanja žena. Ja sam evo upravo to završio, hvala na pažnji i ako ima kakva potreba za dopunu mojeg izvješća od ove naše strane, slobodno se također suradnici obrate, ako ne...